Sponzorirana na emisija. Bez cenzure, emisija Cenzure Plus i Radio Dalmacije, kojom promoviramo ideje slobode, solidarnosti, ljudskih prava, socijalne sigurnosti i stabilnog mira. Bez cenzure slušajte srijedom iza 10 sati na Radio Dalmaciji. Prošle subote nevladine udruge Glas razuma, Pokret za sekularnu Hrvatsku, inicijativa Nisam vjernik i udruga Protagora organizirale su prosvjed pod nazivom Raskinimo Vatikanske ugovore. Mi smo za današnju emisiju Bez cenzure razgovarali s jednom od organizatorica, Radom Borić. Što je sporno u tim ugovorima? Sami po sebi Vatikanski ugovori ne bi trebali biti sporni budući da ih je potpisala država. Međutim, oni su sporni na nekoliko razina. Prema Ustavu, sve vjerske zajednice su jednake pred zakonom i odvojene su od države. A bojimo se da Vatikanskim ugovorom iz dana u dan svjedočimo nesekularnost Hrvatske države. Kao što znate, Vatikanskih ugovora ima 4, od toga da se Vatikanskim ugovorima prednijevaju i ekonomski odnosi i pravni odnosi, a posebice da su vezani uz odgoj i obrazovanje i da kako se tretira samo dušebrižništvo, uključujući i vojsku i policiju, smatramo da se zadire istinski u sekularnost Hrvatske države. Osim poznatih stvari poput vjeronauka u školama koji izaziva kontroverze, još nešto upada u oči. Pogotovo što se Vatikanski ugovori prevode na način na koji se ne bi trebali prevoditi, čak kad se radi i o vjeronauku u školama. Naime, upisuju se rituali koji nisu predviđeni ugovorima. Ugovori k tome smatramo da su štetni za Hrvatsku zato što su primarno doneseni tajno. Znate da danas možemo oko svega činiti referendum, ali kao da ne postoji političke volje ili da kako postoji bojazan da se počinje razgovarati o revizijama ugovora. Osim što je crkva pokazala socijalnu neosjetljivost, jer iako se u vrijeme krize odrekla manjeg dijela sredstava, zapisala ga je kao dug koji će kasnije naplatiti, još nešto smeta. A to je transparentno samog modela financiranja crkve, a to nije samo da se iz proračuna onog vidljivoga crkvi dodjeljuju velika sredstva, gotovo milijardu kuna godišnje. Već se iz različitih kućica dodjeljuje posebno i Ministarstvo financija, posebno Ministarstvo obrazovanja, Ministarstvo kulture. Dakle, mi doista niti transparentno ne znamo koja su to sredstva koje se dodjeljuju crkvi. Ipak, ako bi se ugovori raskinuli, to ne znači da bi crkva nužno ostala bez sredstava iz proračuna. Rješenja postoje. Živjela sam dugo u Finskoj, jednako tako sam sama kao porezna obveznica mogla prekrižiti ili malu rubriku, malu kućicu, želim li plaćati crkveni porez, pa onda kojoj vjerskoj organizaciji. Jer ovako su i druge vjerske zajednice u Hrvatskoj su diskriminirane. A što mogu učiniti građani koji misle da se ugovori trebaju mijenjati? Mogu tražiti da se o tome razgovara. Mogu tražiti da se otvoreno razgovara bez straha. Čini se kao da u ovoj državi, bez obzira na sustav, je crkva ta koja odlučuje svemu. Pogledajte, oko novoga referenduma kojega ne podržavaju niti stranke, podržala ga Biskupska konfederacija. Čini se da je crkva u Hrvatskoj, nažalost, iznad zakona i iznad Ustava. U demokraciji ne bi trebalo biti tabu tema, pa tako ni rasprava o nečemu što je u osnovi ugovor koji se tiče ekonomije jedne zemlje. Jer od transparentnosti ugovora korist na kraju imaju i oni koji misle da se ugovori možda ne bi trebali mijenjati ni ukidati. Emisija Bez cenzure. Naš doprinos demokraciji. Ova emisija dio je projekta Aktivno europsko građanstvo, što time dobivam program Europa za građane, koji financira Europska unija. Sadržaj emisije odgovornost je udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i ne odražava nužno gledišta Europske unije. Slušali ste sponzoriranu emisiju.